izvan mreže. Imamo dovoljno oružja za neko vrijeme. Ako ne rasipamo streljivo, imamo šanse. Izgubili smo Shifta, a tebe brine oprema? Znao je u što se upušta. Njegova žrtva ništa ti ne znači. Da nije to učinio, ne bismo bili ovdje. Njegov život bio je nužna žrtva i on je to znao. Ne možeš to znati, mogli smo se obraniti. Ovo nije poput sukoba kakve si rješavao u mreži. Ovdje dobri stigboti umiru, a samo snažni preživljavaju. Ako ne želiš prihvatiti da sretnog kraja možda i ne bude, možeš se vratiti. Više ne znam što učiniti. Nastavi dalje, bori se i ne osvrći se. Ja sam spreman umrijeti, Striker, a ti? Ja sam... Sam je. Dobro, sredit ćemo ga. Ne, to je jedan od njih. Moramo ići, nismo mu dorasli. Ja ću pokrenuti vlak. Nema vremena, stići će dok motor proradi. Što ćemo onda? Ići pješice? Ti ćeš ići pješice, ja ću ti dati vremena. Odlazi dok mu ja odvlačim pažnju. Želim izravnati račune. Raptus, što te radiš? Striker, mreža te treba. Budi junak. Raptus, neću ovo zaboraviti. Raptus? U sljedećoj epizodi izvan mreže. Zašto je mali stigbot poput tebe tako daleko od mreže?